Srdačan pozdrav, dragi gledatelji, na početku novog izdanja Sportskog centra. Ostanite s nama i saznajte što vam danas donosimo u emisiji. Na početku emisije donosimo vam pregled tablica od proteklog vikenda, nakon toga možete vježbati s našom Martinom u rubrici 5 minuta zdravlja, a danas vam donosimo priču o školi nogometa Županijskog nogometnog kluba Virovitica. Sa mnom su u studiju tajnik kluba Mihael Mikolčić i voditelj škole nogometa Krešimir Crvenka. Za vikend su odigrane brojne utakmice nogometne, rukometne i košarkaške, a mi vam donosimo tablice trenutnog poretka u dvije županijske nogometne lige, Virovitičko-podravskoj i Brodsko-posavskoj županiji, te u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi Istok i četvrtoj ligi Bjelovar, Koprivnica i Virovitica. Odigrano je posljednje kolo prve županijske nogometne lige Virovitičko-podravske županije. Suhopolje je pobjedom nad Vočinom odnijelo titulu jesenskog prvaka. Na začelju tablice i dalje se nalazi graničar iz Okrugljače sa osvojenih 4 boda. U trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi Istok odigrano je 13. kolo. Cibalija je i dalje vodeća sa osvojenim 31 bodom. Na posljednjem mjestu nalazi se Vukovar 1991. sa osvojenih 11 bodova. U četvrtoj nogometnoj ligi Bjelovar, Koprivnica, Virovitica odigrano je 12. kolo. Na prvom mjestu nalazi se Papuk sa boljom gol razlikom od drugoplasiranog tehničara iz Cvetkovca. Virovitica se nalazi na 8. mjestu sa osvojenih 14 bodova. Odigrano je 12. kolo prve županijske nogometne lige Brodsko-posavske županije. Vodeći je Tomislav sa osvojenih 24 boda. Na posljednjem mjestu nalazi se Amater sa osvojenih 10 bodova i lošijom gol razlikom. Donosimo vam trenutni poredak na tablici u muškom i ženskom rukometu. Odigrano je 9. kolo prve Hrvatske rukometne lige Sjever za muškarce. Virovitica je i dalje vodeća sa osvojenih 15 bodova. Na 14. mjestu nalazi se Borovo sa osvojenih 2 boda. U drugoj Hrvatskoj ligi Sjever za žene odigrano je 7. kolo. Bjelovar i Twin Virovitica imaju jednak broj bodova, no Bjelovar je na vodećoj poziciji zbog bolje gol razlike. Odigrano je 4. kolo druge muške lige Sjever. Na prvom mjestu je Podravac sa osvojenih 8 bodova, Virovitica se nalazi na 8. mjestu sa osvojenih 4 boda, dok je na začelju tablice Bjelovar sa osvojenih 4 boda. Dragi moji, vrijeme je za vježbu. Danas možete s Martinom odraditi pomoćne vježbe za čučanj. Slijedi 5 minuta zdravlja. Dobro večer, dobrodošli u još jednu rubriku 5 minuta zdravlja. Danas se nadovezujemo na prošli trening u kojem smo prošli vježbe za stražnicu i noge. Prije nego što krenete sa treningom, budite sigurni da se dobro zagrijete. Dakle, kružne radnje koljenima, hukovima, možete proći određene skokove tipa jumping jackovi, no to ćemo svakako proći u jednom od narednih rubrika. Svaku vježbu ćete raditi 40 sekundi, a odmarate 20 sekundi. Dakle, stat ćemo u raskoračni stav kao kad smo stali za čučnjeve. Ruke su naprijed, prsti idu prema van i radimo čučnjeve koje ste naučili zadnji put. Spuštamo dolje, dižete gore. Spuštamo dolje, dižeš gore. Dolje udah, gore izdah. Samo radi. Gurate put pod sobom. Udah, izdah, udah, izdah.
Dakle, cijelih 40 sekundi. Paziti na vašu formu, paziti na ramena, paziti na aktivaciju trbuha, koljena prema van i radimo. Prvih 20 sekundi će biti super lagano, drugih 20 sekundi kreće takozvane peckanje u vašim nadkoljenicama. Druga vježba koju ćete nastaviti nakon čučnjeva je iskorak u mjestu, no mi ćemo još dodati ruke. Napravite iskorak prema naprijed, izdužite ruke prema podu, pobrinite se da vam je postura pravilna. Idemo isto kao i kod čučnja. Dolje udah, gore izdah. Radite rukama, pazite da ne dižete i ramena. Dakle, ramena izdužujete konstantno, a ruke idu prema gore. Kao što sam rekla i prethodni put, težina vam je prema naprijed, u blagom ste pretklonu i radimo. Opet, prvih 20 sekundi ide super, drugih 20 sekundi postaje nešto malo teže. Još pogotovo kad nastavite to na čučanj, udah i izdah. Ja već osjetim lagano peckanje i u stražnici i u prednjem dijelu nad koljenicom. Ponovimo 40 sekundi s jednom nogom, odmorite 20 sekundi i pređite na drugu nogu. Nakon 20 sekundi, što ste odmorili nakon iskoraka i jedne i druge noge, dodat ćemo jedan mali začin, skok. Staćemo raskoračni stav, idemo prema dolje. Kad dođete prema dolje, dotaknete prstima pod, vratite gore. Svaki put ide druga ruka naprijed. Opet paziti na disanje, paziti na leđa, na aktivaciju trupa i da vam koljena prate smjer prstima. Dolje, gore, dolje, gore. Potrudite se da idete što dublje sa kukovima. Teče, teče. Sljedeća vježba, obrnuti iskorak s malim dodatkom. Idemo prema nazad, koljeno gore. Prema nazad, koljeno gore. Nazad i gore. Dakle, bitno je da koristite ruke jer ćete dobiti osjećaj ravnoteže. Druga stvar koja je jako bitna, pobrinite se da koljeno ide što više gore i da vam je peta ispod koljena, nikako ne ispod bedra. Dignut gore. Kada koristite ruke, ovdje aktiviramo kompletan trup. I leđa, i trbuh, i ramena. Gore, dolje, gore, dolje. 40 sekundi jedna strana, 20 sekundi odmora, 40 sekundi druga strana. Pazit na disanje, pazit na pretklon, pazit na koljeno, osjetiti što radimo, povezati se sa pokretom, leđa ravno. Kako sam već najavila na početku emisije, danas govorimo o Županijskom nogometnom klubu Virovitica, a o školi nogometa i o klubu općenito govorit će tajnik kluba Mihael Mikolčić i voditelj škole nogometa Krešimir Crvenka. Lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju Sportski centar. Dobro večer. Županijski nogometni klub Virovitica jedan je od najstarijih u Hrvatskoj. Ove godine proslavili ste 110 godina postojanja. Pa evo, gospodine Mikolčić, recite nam nešto o klubu i njegovom radu. Dakle, Županijski nogometni klub Virovitica osnovan je daleke 1908. godine pod nazivom Ilirija. Ove godine, kako ste rekli, proslavili smo obljetnicu 110 godina. Klub od te 1908. godine do današnjeg dana uz manje prekide djeluje
neprekidno. Klub je od najnižih rangova treće županijske lige takmičio se do druge Hrvatske nogometne lige, koji je najviši rang, u sezoni 2003-2004. Od tada neprekidno djelujemo i imamo školu nogometa, radimo sa 9 selekcija, tako da klub uspješno putuje dalje. Gospodine Crvenka, evo recite nam, škola nogometa djeluje već 12 godina, imate 9 selekcija, pa gdje se oni natječu i u kojim ligama? Tako imamo 9 selekcija, krećemo od najnižih, a to su nam početnici ili kako bi nazvali U6, znači vrtićka djeca, oni se trenutno nigdje ne natječu jer rijetko koji klub radi s takvim malom djecom. Zatim idemo dalje do U8, znači oni se natječu trenutno u dvije lige, natječu se u našoj županijskoj ligi, Virovitičko-podravskoj, i natječemo se u Bjelovarsko-bjelovarskoj ligi. Zatim 10-ka, 12-ka, 14-ka se spada pod Varaždinski savez, znači natječu se u nogometnom središtu Sjever. I kadeti i juniori se isto natječu također, samo mislim da su A liga, tako? Da. Županijski nogometni klub Virovitica posebnu pažnju poklanja radu s mlađim kategorijama i odgoju novih igrača. A mi smo bili prošli tjedan na jednom treningu, pa evo predlažem da pogledamo što smo sve snimili. Županijski nogometni klub Virovitica jedan je od najstarijih nogometnih klubova u Hrvatskoj. Ove godine proslavili su 110 godina postojanja. U sklopu kluba već 12 godina postoji škola nogometa. To im je ističu u klubu i prvotni cilj, rad s djecom. I u tom periodu sve veća masovnost, svakom godinom sve više djece dolazi na ove naše terene, trenirajući nogomet, odgajajući se. U školi nogometa trenutno djeluje 8 trenera, radi sa 8 selekcija koje se takmiče od županijske lige pa sve do prve A lige, u kojoj su juniori i kadeti našeg kluba. Pa trenutno je u školi nogometa negdje oko 170 djece u svim uzrasnim kategorijama, plus kadeti i juniori, seniori naravno, što čini negdje oko 270 registriranih igrača u našem klubu. I to je jedan impozantan broj, usporedbi čak i sa prvoligaškim klubovima daleko nadmašujemo broj čak i tih prvoligaških klubova. Škola nogometa je osnovana u prvom redu sa ciljem da okupi što više djece sa ovog našeg područja, da se oni bave i rekreativno, a i kroz prvenstvene utakmice, znači natjecateljskim dijelom nogometnim, i na to smo izuzetno ponosni. Rad s djecom obogaćuje, a iz trenerske perspektive bitno je kod najmlađih stvoriti osjećaj odgovornosti. Dolaze djeca koja su igrala nogomet, koja su vani, koja nisu, i znači sve u svemu ovoga djeca dolaze, znači koja su i trenirala i koja nisu imala ovoga kontakt s nogometom. Znači uče od početka, znači vođenje lopte i svega ostalog. Znači nije ovoga sada nešto moraju biti ono, ne znam, Cristiano Ronaldo ili nešto tako, znači zato smo tu da ih naučimo, znači nekim osnovama nogometa. Ekipa se sastoji od igrača, znači 10-11 godina, ima ih znači 30 i nešto. Kao što vidite, evo sad na terenu rade, zaigrani su kao i sve ostale djeca ovoga, i tako, poslušni su uglavnom. Pripremamo ih polako za nekakav onako, ne ozbiljan nogomet, ali znači za prelazak na veliki teren. Uz trenera Horvata radi i Krešimir Crvenka, koji svoje dugogodišnje znanje prenosi na mlade nade. Pa moja ekipa, evo to su ovi dečkići i curice koje trenutno vidimo na terenu, to su godište 2006. i 2007. Koji se natječu u B ligi Sjever, a isto smo tako prijavili isto još jednu ekipu u županijskoj ligi, jer nas ima dosta, pa smo složili malo dvije ekipice. Trenutno smo u županijskoj ligi na prvom mjestu, a u Sjever B smo na drugom mjestu sa borom za ostatka za prve. Ja imam sreću da imam dobru ekipu, poslušnu ekipu, to su dobri dečki koji me slušaju, lijepo rade, velika posjećenost na treningu. Jedan od najvažnijih zadataka za trenere je planiranje i organiziranje treninga.
Treninzi su kombinirani. U ovom uzrastu najviše posvećujemo njihovom tehničkim znači, prednostima i nedostacima, znači njihovom poboljšanju. Ima tu malo i fizičke aktivnosti, naravno, ali najviše to mora biti tehnika. To su tek djeca koja još moraju se razvijati i rasti daleko se još od nekih igrača ili nogometaša. Odnos pa isto zavisi od treninga do treninga. Nekad odnos je prijateljski, ali većinu vremena mora se biti malo i stroži, nekad i podviknut, autoritet neki, jer su ipak oni i zaigrani odlutaju i tak, ne stane nekad. U školi nogometa radi se vrlo kvalitetno, s velikim brojem djece s područja grada i prigradskih naselja. Mladi, motivirani i talentirani mladići iz škole nogometa sve su to od navedenog. A s nama su podijelili kako im je na treninzima i što se od njih očekuje. A uvijek moramo dati sve od sebe jer nikad ne smijemo podcijeniti protivnika i tada dođe rezultat ako damo sve od sebe. Kapetan si ekipe? Da. Kako je biti kapetan ekipe? A dobar osjećaj, svi računaju na mene uglavnom, ali uspijem to obaviti. A koja je tvoja zadaća? Da vodim ekipu, da budem uzor drugima. Pa promjenu brzine smjera, koordinaciju, kontrolu lopte i svašta. Kakva ti je ekipa? Odlična, svi su dobri i svi rade i najvažnije je da se trude. I oni najmlađi iz škole nogometa o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu govore s puno entuzijazma. Reci mi, kako ti se sviđa na treningu? Dobro. A kakav je trener? Dobar. Jel volite nogomet? Da. Kako vam se sviđa na treningu? Pa, odlično. Koliko puta trenirate? Jel svaki dan? Da. Pa ne, da. Svaki dan. Svaki dan? A šta radite na treningu? Šutiramo loptu. Igramo nogomet, još 4 utakmice smo pobjedili. Još imamo trening, još radimo ne za nogomet. Koji ti je najbolji sportaš? Nogomet. Sve to dokazuje da Virovitica ima odličnu školu nogometa iz koje djeca stasaju u igrače koji igraju za prvu momčad, koja se natječe u četvrtoj ligi Bjelovar, Koprivnica i Virovitica. A to je sigurno temelj za uspješnu budućnost kluba. 3-4! Evo, gospodine Mikolčić, kako ste zadovoljni radom trenera u školi nogometa? Pa zadovoljni smo ovoga sa radom trenera. Mi u klubu idemo na to da dečke koji igraju za našu prvu ekipu šaljemo na edukaciju za trenere. Evo, trenutno trener Crvenka polaže za B kategoriju. Cilj nam je od naših igrača stvoriti mladi kadar, trenerski, koji će i dalje kvalitetno raditi sa velikim brojem djece. Gospodine Crvenka, kakvi su uvjeti za rad s djecom u školi nogometa? Pa, što sam često znao napomenuti, mi možda imamo u okolici nadalje jedan od najboljih uvjeta. Imamo taj umjetni teren što je vrlo važan, osvjetan reflektorima, tako da možemo koristiti ga i predvečer, pogotovo jer su djeca obavezna u školi, poslije podne i sve. Prošle godine smo taj i za jedan manji teren sredili isto sa reflektorima, a sada smo na sanaciji terena u bivšoj vojarnoj. To je jedan veliki teren koji će isto biti osvjetljen. Tako da što se tiče uvjeta, mislim da teško koji klub može parirati nam u tom smislu. A vi kao voditelj škole nogometa, koje ste ciljeve postavili ispred sebe? Pa, znači, cilj nam je, primarni cilj nam nije rezultat, što bi neko rekao da možda to i nije u redu, ali nama je cilj da iz kategorije djeca napreduju, jer nam je cilj dan sutra kada dođu u seniorsku kategoriju da imamo 80-90% naše djece. Možete se pohvaliti, gospodine Mikolčić, da je u školu nogometa stigao mladi nogometaš iz Mađarske, pa evo recite nam nešto o tome. Pa da, evo upravo radimo na rješavanju statusa jednog dečkića iz Barča koji nema nigdje u blizini u svojoj domovini klub. Došao je kod nas, svidjelo mu se i od proljeća će biti registrirani igrač. U kojoj kategoriji? Kategorija pionira u 14. Gospodine Crvenka, bili ste trener seniora, sada igrate za seniorsku momčad, pa evo recite nam nešto o njihovom radu i kratko nam predstavite ekipu. Pa, seniori se trenutno natječu u četvrtoj ligi,
koja, znači to tri županije, Bjelovar, Bjelovarska, Virovitička i Koprivnička. Trenutno zauzimamo neku sredinu tablice, naravno to s tim baš nismo zadovoljni jer mi vjerujemo i mislimo, znamo da imamo ekipu koja može među prvih pet sigurno. Što je u proljeće smo pokazali kad je došao mladi trener Samuel Spudić, gdje smo skočili na četvrto mjesto, gdje smo na kraju te sezone imali najbolji napad lige i drugu najbolju obranu za prvoplasiranog Cvetkovca. Znači, trenutno ekipi su pa svi igrači koji su ponikli ili bili, makar u našoj školi nogometa, tako da je to možda najveći uspjeh toga, te seniorske ekipe. Ja sam bio trener igrač prije nekih dvije godine seniorske ekipe, to je isto možda neka politika kluba gdje isto mladi neki naši igrači, dan sutra treneri koji su stasali u klubu, da na bilo koji način mogu pomoći i pomognu klubu. Gospodine Mikolčić, kako ste vi zadovoljni radom igrača, trenera i ostale uprave u ovoj sezoni? Pa zadovoljni smo, gledajte, rezultat je taj koji određuje neke stvari, ali u globalu smo zadovoljni zato što naš klub crpi prvu ekipu isključivo iz igrača koji su ponikli u našem klubu. Ne idemo na dovođenje igrača sa strane, nego naše mlade dečke dižemo i bacamo u vatru u prvu ekipu. Primarni cilj nam je sa kadetima i juniorima igrati tu prvu nogometnu ligu središta Sjever, gdje se oni na kvalitetan način kroz vrlo jake utakmice pripremaju za popunjavanje seniorske ekipe. Cilj nam je danas sutra i mislim da to i grad i naš klub zaslužuje da naša seniorska ekipa prijeđe u viši rang, odnosno u treću ligu, a nadamo se kada stvorimo uvjete i kada stvorimo igrački kadar, da odemo i korak dalje. Planirate li pojačati igrački kadar za proljetni dio? Pa ne, nemamo u planu pojačavati igrački kadar. Mi crpimo igrače iz svog pogona i to je politika kluba. A kako ste zadovoljni plasmanom momčadi na tablici? Zaredali su se malo lošiji rezultati? Je, lošiji rezultati, ali to je isto plod te mladosti gdje dečki iz juniorskog sastava pređu u seniorski, pa ima malo neiskustva. Ima tu i starijih igrača, ali rezultat je taj. Nekad vas pomazi, nekad ne, ali evo, sredina tablice, mi vjerujemo da ćemo na proljeće to opet malo dati gasa, što se kaže, i završiti među prvih pet ekipa lige. A znamo da je danas teška financijska situacija u svim sportovima, pa evo, kakva je financijska situacija u klubu? Pa generalno gledano, ja moram iskoristiti ovu priliku, zahvaliti se gradu Virovitici, naravno na čelu sa gradonačelnikom, koji maksimalno prate sve sportove, ne samo nogomet u gradu. S obzirom na situaciju kakva je općenito u društvu, ne možemo se požaliti i mislimo da je to sve korektno. Gospodine Crvenka, da li je lako privući ili teško djecu u školu nogometa? Pa gledajte, baš kad smo pričali, kad sam pitali za uvjete, ja vjerujem da u Virovitici nije teško privući u školu nogometa. Jer mi brojimo jako puno djece, kako smo vidjeli u prilogu. I pogotovo sad, nakon ovog svjetskog prvenstva, bum djece je došao, tako da svaka kategorija broji od 25 do 30 pojedinaca, mislim djece. Tako da mislim da to nije problem, jer nam dolaze djeca iz mjesta koje su udaljena i malo više kilometara do Virovitice. Mislim da su tu prepoznala i uvjete i rad i ligu natjecanja i sve što to prati. Za vikend se igra utakmica protiv Graničara iz Đurđevca, pa evo recite nam nešto. Evo, mogu ja, pošto je to zadnja utakmica ovog jesenskog dijela prvenstva. Igramo sa ekipom koja je trenutno, mislim, na dnu tablice. Idemo na pobjedu i idemo zaključiti ovaj jesenski dio pobjedom i preko zime se dobro pripremiti za proljeće. Ništa, želimo vam sreću u daljnjem natjecanju i hvala što ste bili danas naši gosti. Hvala. I za kraj jedna rukometna najava. Nakon subotnje dramatične pobjede Virovitice nad ekipom KTC-a, u goste im dolazi drugoplasirana ekipa Bjelovara.
ljubitelje rukometa ove subote očekuje prava rukometna poslastica. A mi smo stigli do kraja današnjeg sportskog centra. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Lijep pozdrav!